svima. Drago mi je da vas mogu pozdraviti danas ovdje u tvornici Končar, gdje smo u organizaciji HŽ Putničkog prijevoza obišli ugovorene vlakove koje, naravno, HŽ Putnički prijevoz kao investitor uz pomoć europskih sredstava. Vi znate da smo prije godinu i pol dana ugovorili iz kohezije 21 novi elektromotorni vlak, od toga je 10 regionalnih i 11 prigradskih vlakova. I naravno, činjenica je da je vrijednost toga 880 milijuna kuna, i ono što treba pohvaliti da koristimo europska sredstva u gradnji, odnosno u nabavci novih vlakova, a to grade hrvatske tvrtke, u ovom slučaju Končar, koji je naravno respektabilan i prepoznatljiv i renomiran proizvođač vlakova i tramvaja, i mislim da je dobro da tu hrvatska industrija ima veliki benefit. U tom smislu, evo, vidjeli smo zapravo proces proizvodnje tih vlakova, on ide jako dobro i prvi bi trebao biti gotov do kraja ove godine, a kompletna isporuka svih 21 do kraja 2023. godine. S druge strane, do kraja ovog tjedna će biti gotov 40. vlak koji ide iz drugog programa koji financira Eurofima. Naravno, Vlada Republike Hrvatske je dala podršku u tome i to je novi regionalni vlak 40. koji će biti u floti, da tako kažem, HŽ Putničkog prijevoza, a s ovom cjelokupnom modernizacijom svih i nabavkom novih vlakova, negdje do 2023. odnosno do početkom 2024. će biti novih 60 vlakova, što čini više od 50% novih moderniziranih, novo nabavljenih vlakova u floti HŽ Putničkog prijevoza.